Iako kriptovalute još uvijek ulaze u kategoriju visoko volatilne i rizične imovine, ulaganje u kriptovalute donosi svakodnevni profit nekim ulagačima. Možete i pogledati moj video kako svakodnevno zarađivati s kriptovalutama. Kriptovalute su promijenile način na koji ljudi razmišljaju o upravljanju novcem i otvorile su im nove financijske mogućnosti koje tradicionalne financije ne mogu ponuditi. Kriptovalute su u posljednjih nekoliko godina doživjele procvat, kako u vrijednosti, tako i u općoj prihvaćenosti. Svaki novi rekordni rast Bitcoina praćen je rastom altcoina i pojavom novih projekata i rješenja utemeljenih na blockchainu. Ako gledamo kroz povijest, kriptovalute su odlična investicija. Da ste prije 10 godina uložili 1000 dolara, danas bi na računu imali nekoliko stotina milijuna dolara. Međutim, prije 10 godina je bilo jako teško ulagati u kriptovalute, jer tada još uvijek nisu postojale brze i jednostavne mjenjačnice i burze koje danas postoje. Upravo zato je prvi razlog zašto su kriptovalute trenutno dobra investicija taj što je ulaganje u kriptovalute nikad nije bilo jednostavnije. U današnje vrijeme u nekoliko klikova možete kupiti dionicu ili kriptovalutu i to putem pametnog telefona. Nova tehnologija i masovna pojava fintech startupova koji nude revolucionarna rješenja daju mogućnost svim korisnicima da višak svog novca koji mogu odvojiti sa strane ulože i uz pomoć njega ostvare profit. Umjesto da višak svog novca potrošite na naručivanje nove odjeće ili drugih potrošnih stvari, možete ga uložiti u kriptovalute kao svojevrsni oblik štednje. Proces kupovanja je postao jednostavan upravo kao i online naručivanje iz svog naslonjača. U samo nekoliko koraka možete imati kriptovalutu u svom portfelju dostupnom bilo kada i bilo gdje. Ono što je još važnije je da svi mogu pronaći odgovarajuću literaturu i razne kanale uz pomoć kojih mogu učiti o blockchain tehnologiji i načinu na koji kriptovalute funkcioniraju. Znanje o kriptovalutama i općenito o tehnologiji će vam biti o velike pomoći jednom kada se odlučite na ulaganje u kriptovalute i pomoći će vam da odmah odvojite dobre od loših kriptoprojekata. Važno je da posvetite bar neku količinu vremena učenju o blockchain inovacijama i projektima, jer na taj način ćete u budućnosti moći bolje prepoznati dobre od loših projekata i smanjiti rizik od potencijalnih prevara. Drugi razlog je taj što su kriptovalute i blockchain još uvijek u ranoj fazi svog razvoja. Jedan od razloga zbog kojih mnogi zaziru od ulaganja u kriptovalute je taj što misle da su zakasnili. Iako je tržište doživjelo potpunu transformaciju zadnjih nekoliko godina i kreće prema uravnoteženosti, ono je još uvijek mlado. Bitcoin i općenito ulaganje u kriptovalute su tek u svojoj inicijalnoj fazi. Svaki dan se pojavi novi projekt s rješenjima kojim nastoji riješiti probleme prethodnih blockchain projekata. Svako novo rješenje omogućuje još jednostavniji pristup za korištenje kriptovaluta i učenje o njima. Pojava novih kriptovaluta je i dobra prilika za ulaganje. Ako kao korisnik koji dobro poznaje područje razumijete što novi projekt nastoji poboljšati i koji mu je dugoročan cilj, možete biti jedan od ranih investitora. S vremenom, ako projekt zaista se pokaže uspješnim, imate mogućnost za dobar povrat vašeg početnog ulaganja. Treba jasno naglasiti da mnogi projekti za koje znamo danas i mnogi projekti koji će se tek pojaviti neće zaživjeti. Vjerojatno zato što nemaju dobar proizvod ili proizvod nema primjenu u stvarnom životu. Zato je važno obrazovanje kako bi se lakše razumio konačan cilj novih kriptovaluta i napravila razlika između dobrih i loših projekata. Treći razlog zašto su kriptovalute dobra investicija je zato što su kriptovalute pouzdano sredstvo za dugoročno očuvanje vrijednosti. Postoji nekoliko načina na koji se može ulagati u kriptovalute. Jedan od najpopularnijih načina za ulaganje je dugoročna pohrana same kriptovalute zbog očuvanja vrijednosti, poznatije u kripto zajednici kao HODL. Razlog zbog kojeg se ljudi odlučuju na ovakvu vrstu ulaganja je taj što se ne žele uključiti u dnevno trgovanje kriptovalutama jer je prerizično. Sve zapravo polazi od njihove visoke volatilnosti, budući da se postotak cijene može promijeniti u jednome danu. Jednom kada ulagači kupe kriptovalutu, ne prodaju je čak i kada tržište doživljava velike promjene. Zašto se onda na kriptovalute gleda kao na pouzdano sredstvo očuvanja vrijednosti? Za razliku od tradicionalnih fiat valuta, kriptovalute imaju ograničen broj koji može biti u opticaju. Primjerice, ukupan broj bitcoina koji ikad može postojati je 21 milijun.
Nitko ne može utjecati na to da se jednom definiran broj bitcoina u opticaju nekad poveća. Takva sposobnost kriptovalute čini otpornima na inflaciju za razliku od tradicionalnih valuta. Također, kriptovalute nisu vlasništvo banaka i vlada. Ako ste jednom kupili kriptovalutu i pohranili na svom digitalnom novčaniku, nitko vam je ne može oduzeti. Četvrti razlog je ulaganje u kriptovalute donosi mnogo veće povrate nego ulaganje u dionice. Činjenica je da ljudi sve više ulažu kriptovalute u potrazi za profitom. Novac pokreće ovaj svijet i zbog toga svi nastoje pronaći način za ostvarivanje što veće zarade, bilo to kroz ulaganje u dionice ili ulaganje u kriptovalute. Ono što najviše privlači investitore u kriptovalute su visoki povrati. Mnoge kriptovalute u samo jednome danu mogu ostvariti skok od 20 do 40%, što je povrat o kojem se može samo sanjati. Međutim, razlog velikog skoka je visoka volatilnost kriptovaluta. Isto kao što vrijednost može porasti u jednom danu, tako može i pasti. Kao što je već navedeno, za ulaganje u kriptovalute potrebno je puno učenja i puno strpljenja. U suprotnom, prepuštate se ulaganju na slijepo, što može dovesti do financijskih gubitaka. I peti razlog je veća sloboda u raspolaganju vlastitim novcem. Ono što vam kriptovalute omogućuju je da se u bilo kojem trenutku uključite u trgovanje i za iznos koji vama odgovara. Ulaganje u kriptovalute nije rezervirano isključivo za bogate pojedince. U kriptovalute možete ulagati tako da mjesečno izdvajate iznos koji vam ne treba, a koji će vam ostati nakon što podmirite sve svoje obaveze. Moj savjet je da od svake plaće, osim svoje klasične štednje koje imate, izdvojite neki mali iznos i investirate u kriptovalute. To je pogotovo dobro sad u bear marketu dok su vrijednosti svih kriptovaluta na dosta niskim vrijednostima. Na to se može promatrati kao na oblik štednje koji se, ako vrijednost kriptovalute naraste, može pretvoriti u jako, jako dobar profit. Najbolji dio kod ulaganja u kriptovalute je taj što kao pojedinac ne trebate usluge brokerskih kuća i ostalih trećih strana, kao što je slučaj kod ulaganja u dionice. Zahvaljujući novim responzivnim rješenjima, kriptovalute možete kupiti u nekoliko klikova na svakoj kriptoburzi ili kriptomjenjačnici. Svaka transakcija prilikom kupovine ili prodaje kriptovalute je instantna. Također, kriptovalutama možete trgovati u svako doba dana budući da blockchain mreže rade 24/7, bez prestanka. Meni osobno najdraža i najsigurnija mjenjačnica je naravno Binance i sve svoje transakcije i štednje obavlja na Binanceu. Ispod opisu videa sam stavio link preko kojeg vi možete instalirati Binance i započeti svoju vlastitu štednju u nekoliko klikova. Evo, to je bilo sve za ovaj video. Ako i vi imate neku svoju zanimljivu priču ili ideju kako se može još zaraditi ili kako dobro ulagati u kriptovalute, slobodno podijelite to u komentarima. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se u idućem. Lijep pozdrav!